Pozdrav, dragi moji. Danas šijemo prsluk od Štepane podstave. Ostanite sa nama do kraja. Dragi moji, danas radimo prsluk. Ja sam ovdje pripremila Štepanu podstavu, koja je sa jedne strane Štepana, a sa druge je ovaj kao mekani dio. I ovdje sam našla model koji će mi odgovarati. Vidjet ćete u nastavku kako ću modelirati ovaj prednji dio i napraviti kako meni odgovara. Idemo na posao. Prvo ću znači izvaditi ovaj šnit. Ja ću izvaditi prednji dio, zadnji dio i ovaj srednji. Rukav nam ne treba, podlistak nam ne treba, kragna nam ne treba, znači samo ova četiri dijela. Prednji dio. Ja ću ovaj dio sastaviti jer mi ne treba odvojen.
idemo zadnji dio na pregib materijala. Ovaj nam treba cijeli i prednji dio. Na prednji dio ćemo dodati kapuljaču. Znači ovdje označimo koliki nam je zadnji dio. Taj zadnji dio ćemo ovdje od ramena ostaviti da ga ubacimo i kapuljaču okrenite prema naprijed da vam se ovdje ne stvori višak kod vrata. Znači slobodno kapuljač prema dole, kapuljaču možete sa bilo kojeg, što bi se reklo, šablona skinuti. Evo ovako, ovako je tu. Ja ću još izmjeriti dužinu ovog prsluka koja mi odgovara i mogu sjeći. Izravnati. Mislim da će mi pojas biti dupli ljepši. Tako da ću staviti 11 cm. Ovaj ovdje dio mogu iskoristiti za gajkice, za pojas.
Znači ovako kad ih proštepam. I još mi trebaju džepovi. Evo napravit ćemo od ovog što je ostalo džepove. Mada ovo će mi biti debelo. Ma možda i neće. Ma neće. Znači ovo mi je taman za veliki džep. Samo ću ga napola prepoloviti. Možemo preći na šivanje, znači imamo prednji dio, zadnji dio i imamo ovaj bočni, ovaj sa ovim većim krakom nam je prednji. Znači njega ćemo ovako prošiti. Ja sam ovdje sebi odredila džepove, vi možete naravno prema volji gdje želite džepove. Znači prvo ćemo sašiti ovaj prednji za prednji, pa ćemo zadnji sa zadnjim. Idemo.
Ja sam sastavila bočne strane, ostavila ovdje otvor za džep, sastavila sam kapuljaču, sastavila sam ramena. Idem još uraditi pojas, napraviti gajke za pojas i napraviti džepove. Kada smo napravili naše girtle za pojas, ja ću probati ovaj pojas napraviti što bi se reklo standardno. Prošit pa ga provuć. Sada radimo džepove. Znači imamo ova dva dijela i imamo ovdje našu rupu sa cvikovima. Ako nemate cvikove, napravite ih. Znači označite gdje vam ide džep. Na ovu zadnju stranu ide ovaj i njega ćemo tu prišiti. Ćemo prišiti ovaj, da kažem, topliji dio. Thank you.
treba da izgleda ovako. Sada možemo ovo zatvoriti sve i to je naš džep. Naš džep je gotov. Naravno, ovo ćemo još dodatno ispeglati. Idemo sada dalje. Ja ću ove šavove izvrnuti ovako da mi se vide. Sad ću isto ovako uraditi i dužinu. Thank you.
Proštepala sam po licu dužinu prednje strane sve okolo oko kapuljače do dna. Proštepala sam oko rukava. Ovdje sam zabilježila gdje ću girtlice staviti za pojas. Idem još to. Idem ispeglati pa da vidimo kakav nam je gotov proizvod. Naš prsluk je gotov. Ukoliko vam se sviđa, lajkujte, subscribeujte se na naš kanal, a mi se vidimo ponovo. Vaša Ami.